Roman Taurus. Nagrađen književnom nagradom Fra Grgo Martić 2011. godine za najbolju knjigu proze. Autor knjige i narator Vlado Kudić. Veliki kamen leži tamo kao znak nekog vremena, težak poput nevjere u legendu, moćan poput daha da je oživi od zaborava. Za nekih 20 minuta od kako ga je radnica pozvala, u radnju je ušao mladić u dobi od 30 godina, u šorcu, papučama i crnoj atlet majici. Imao je sunčane naočale, dignute kako bi uljem namazanu kosu pridržavale da ne pada na lice. Preplanuo ten i držanje odavali su galeba s mora. Lijeva obrva bila mu je nekoliko milimetara poprijeko izbrijana, stvarajući dojam ožiljka, što mu je dodatno pojačavalo cool izgled. Evo gazde Nikše, predstavila ga je djevojka. Mladić je pružio ruku, pa su se čvrsto rukovali. Čujem, brale, da imaš neko staro zlato za prodat? Da, evo ovo, mladić je pružio predmet. Asti ježa, šta ti je ovo? Di si do ovog doša? Našao sam to među nekim starim obiteljskim stvarima i ne znam točno što je. Pomislio sam da se radi o zlatu, pa sam došao provjeriti, izmislio je mladić. Ne bi reka da je zlato, žmirkao je Nikša očima, promatrajući predmet kroz lupu koju je uzeo iz ladice. Mora bi to ispitat, ne mogu ti vako ništa sigurno kazat, triban ga testirat. A kakvo testiranje? Upitao je mladić. Ja bi ti to, brale, odnija u lab da ga testiraju na kiselinu, ali naravno samo mali dio. Evo možda tu, pokazivao je na unutarnju stranu predmeta. Ako bi nakon toga ostalo isto, to bi bio znak da je zlato. Ako ga kiselina nagrize, to znači da ti je ovo nimalo ili malo vridno. Možda samo ka neka starina i ništa više. Meni je ovo nalik na mjed, jer gledajući golim okom, mala je razlika između zlata i ispolirane mjedi. A za koliko vremena će testovi biti završeni? Upitao je mladić. Uru dvi, ne mogu ti precizno kazat. Dođi nakon ručka u tri, valjda će dotad biti gotovo.
u redu, složio se mladić. A gdje provesti vrijeme dotad? Zapitao se naglas. Imaš mali milijun stvari u Splitu za vidit. Ako nikad nisi bija na tornju crkve Svetog Duje, otiđi tamo i vidi panoramu grada, predložio je Nikša. Nisam znao da je to otvoreno za turiste. To ću sigurno napraviti, rekao je mladić na odlasku. Zaputio se do jedne od oglasnih ploča kako bi provjerio ima li te večeri na programu kakav dobar koncert, no tamo su bili samo plakati o dolasku nekog karizmatika u kulturno-športski centar na Gripama. Čuo je nešto o karizmaticima unutar katoličke crkve, ali pošto mu je to bilo u koliziji s astrologijom koju je pomno proučavao, nije se trudio doznati o tome nešto više. Misli su ga vraćale na koincidenciju imena radnje i prezimena njenog vlasnika s događajima iz prošlosti njegovih predaka. Osjećao je da je na tragu priče i rasvjetljivanja istine o njegovom nesretnom pretku Juri, koji je od kuće odnio zlato, a kući donio smrt. Da je na tragu nečemu što je ostalo nepoznanicom duže od stoljeća. Došao je pred crkvu Svetog Duje. Odlučio je popeti se na toranj i razgledati grad. Uvijek je volio biti na nekom istaknutom i uzvišenom mjestu odakle može promatrati stvari ispod sebe. Ispostavilo se, međutim, da od posjeta tornju neće biti ništa. Dva policajca stajala su pred tornjem, a pokraj njih svećenik, kojeg je prepoznao po kolaru ispod vrata. Zašto se ne može gore? Upitao je svećenika. Moći će se za desetak minuta kad pater Kristofer završi posjet tornju. Nakratko je zbog mjera opreza obustavljeno za druge posjetitelje. Mladić se sjetio plakata na kojem je pisalo karizmatski seminar s ocem Kristoferom. A je li on večeras predvodi susret na Gripama? Upitao je svećenika. Da, odgovorio je svećenik, očito pokušavajući po naglasku procijeniti odakle je mladić. A jesi li i ti došao na susret? Upitao je. U evidenciji imamo najavljeno više od 50 autobusa samo iz Bosne i Hercegovine. Iz mog duvanjskog kraja dolazi ih 5. Vi ste iz Tomislava? Upitao je mladić. Moji stari, ja sam rođen u Hrvatskoj i sad sam župni vikar ovdje u Splitu. Ja sam iz Rame, rekao je mladić, pružajući ruku na pozdrav. Skoro pa zemljaci, nasmiješio se vikar. Ako nisi došao s nekom organiziranom skupinom, teško ćeš unutra večeras, napomenuo je vikar, siguran da je mladić došao na karizmatski susret. Nisam još ništa isplanirao za večeras,
rekao je mladić. Onda dođi, upućivao je vikar vadeći iz džepa ulaznicu. Mladić se neodlučno češao po glavi. Koliko to košta? Upitao je vadeći lisnicu kad ga je vikar pokretom ruke uvjerio da je vrati gdje je bila. Ništa, samo se potrudi doći večeras. Ulaznice se dijele skupinama koje organizirano dolaze i s njom će te redari, pokazao je na ulaznicu, sigurno uvesti. Vidjet ćeš koja će gužva biti i koliko će ljudi morati ostati vani. Mislim da si vođen k meni i da večeras trebaš biti na susretu. Posljednje riječi mladić nije najbolje razumio. Od koga vođen? Htio je upitati kad se na vratima pojavio karizmatik s trojicom pratilaca. Mladić je promatrao amerikaniziranog Indijca sjede kose i brade koji se smiješio, očito zadovoljan onim što je vidio. Zdravi bijeli zubi podsjetili su ga na metaforu bijelih ostriženih ovaca iz pjesme nad pjesmama. Sve idu dvije po dvije i ni jedna nije sama. Zubi koji su se isticali u kontrastu s tamnom puti lica na kojemu se nisu vidjele bore koje bi bile u skladu s prosjedom kosom i bradom. Na plakatu mu je izgledao mnogo stariji nego u zbilji. U biti samo prosjeda kao injem prošarana kosa na prvi pogled ga je činila ostarjelim. Razgovarao je na engleskom s akcentom stranca i mladić je razumio kako govori o dojmovima razgledanja grada. Prolazeći pokraj skupine koja je čekala penjanje na toranj, izgovorio je "God bless you", čineći pokretom ruke znak križa u zraku. Mladiću je nešto prostrujalo tijelom i u sekundi se stresao.